potpuno automatski stroj za vakuumsko brtvljenje s tijelom od nehrđajućeg čelika, princip pokretanja plus PLC upravljački sustav. Koristi se za razne oblike staklene boce s limenim poklopcem koji se puni začinskim umakom, kiselim krastavcima, pekmezom, umakom, konzerviranim voćem. Prihvaća automatsku vakuumsku kapu s navojem u visokom stupnju automatizacije. Ima funkcije vakuumskog navojnog poklopca i običnog poklopca s navojem, kompatibilan s 3 bajunetne kapice i 4 bajunetne kapice. Izvrsna izvedba zatvaranja kako bi se osigurala kvalificirana stopa proizvoda.